srbe bijeli plavi, to je barjak naš. Volimo ga mi, pijemo ga svi, od uvijek je bio svetinja za nas. Zapjevajmo braćo svi u glas. Vivat Kroacija, vivat Kroacija, vivat Kroacija. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Vivat Kroacija, vivat Kroacija, vivat Kroacija. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Bilo gdje i kud da pođem ja, u srcu je Kroacija. Bilo gdje i kud da živim ja, u srcu je Hrvatska. Ustanimo lijepoj našoj sad u čas, Ehar hodići i nazdraviti. Dok u nama braćo živi zavjet svet, mi ćemo za domovinu mrijet. Viva Kroacija, viva Kroacija, viva Kroacija. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Viva Kroacija, viva Kroacija, viva Kroacija. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Viva Kroacija, viva Kroacija, viva Kroacija. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Možemo vratiti na pozicije dolje. Možemo li se vratiti na pozicije? Viva Kroacija, viva Kroacija.
državljani, dragi birači koji ste danas izašli na izbore i obavili svoju građansku dužnost, hvala vam što ste pokazali koliko je bitno da se hrvatski predsjednik, odnosno predsjednica, biraju iz naroda, od naroda i izravnim izborima. Hvala vam na to. Na njihovim rezultatima koje su postigli danas, a posebno zahvaljujem onim biračima koji su mi dali povjerenje i koji su omogućili ulazak u ovaj drugi krug na putu do konačne pobjede. Prošlost.
za glas u drugome krugu. Pozivam sve vas od Slavonije do Dalmacije da izađete na izbore i da u drugom krugu date glas za bolju Hrvatsku. Oh.
biračima koji su u ovom prvom krugu dali glas nekom od drugih protukandidata, odnosno sukandidata. Znam da neki od vas da su na taj način htjeli izraziti određeno nezadovoljstvo glasanjem za protukandidata. Vaša mi je poruka sasvim jasna. Čula sam je, razumijem. Ali sada nije vrijeme da se ponovno dijeli. Ili mi, ili oni, ne smije opet biti hrvatska politika. 15 godina trebalo je da u Hrvatsku vratimo tu politiku zajedništva. Ne smijemo dopustiti da se ona sada razara. Ne smijemo Ali nakon Božića krećemo opet šestoko, jer
je ponosna i snažna država. Hrvatska nije slučajna država. Hrvatska je itekako namjerna država, krvno plaćena i stvarana. To je Hrvatska! Neka naša Hrvatska bude Hrvatska za sve.